Lijep pozdrav, gledate poljoprivrednu emisiju Boje zemlje. Ostanite s nama i pogledajte što smo danas pripremili. U današnjoj emisiji donosimo. Bili smo na radionici suhozidne gradnje. U tijeku je sadnja krumpira. U Loboriku stigla priznanja za najbolje sireve na svijetu. Ne tako davno čovjek je živio u skladu s prirodom i koristio resurse koje je imao na raspolaganju. Svaka stvar je imala svoju svrhu i funkciju. Kamen koji je često na njivama bio samo smetnja, odlično je iskorišten za ograđivanje i odvajanje poljoprivrednih površina. Tako su nastali predivni krajolici duž cijele naše obale. Umijeće suhozidne gradnje nematerijalno je dobro uvršteno 2018. godine na popis UNESCO-ve kulturne baštine. Jedan od glavnih krivaca te zaštite i prepoznavanja njegove vrijednosti je udruga Četiri grada Dragodid, koja je na Kamenjaku održala besplatnu radionicu gradnje suhozida. U mediteranskim okvirima ono što je posebnost hrvatske obale je zapravo sama količina tih izgrađenih suhozida. Jer sve druge zemlje imaju zapravo dosta spektakularnijih građevina i spektakularnijih kraolika nego što ih mi imamo, ali čista količina suhozida koja postoji kod nas je ogromna. Tako da s te strane je teško reći da je suhozid ugrožen jer je, ima ga gomile, ali znači kad govorimo o količini, a kad govorimo o stanju suhozida i upotrebi suhozida, onda možemo govoriti o tome da postoji nekakva, da je ugrožena. Jer suhozid kao i bilo, suhozidna građevina kao i bilo koja druga građevina s vremenom propada. Zid usuho je još pogotovo osjetljiv zato što je on najčešće rađen u nekakve poljoprivredne svrhe. A naše poljoprivredne površine uz obalu su uglavnom zapuštene. Naravno, za to i postoji nekakav razlog koji je povezan s time zašto su uopće ti suhozidi nastali. To je uvijek bila relativno siromašna zemlja koju je trebalo osloboditi kamena i sav taj beskrajni kamen je trebalo negdje složiti i s njime su se onda slagale građevine koje su štitile tu zemlju i ta polja. I naravno kad se svijet malo promijenio u drugoj polovici 20. stoljeća, kad ljudi više nisu morali jadni siromaški raditi svaki centimetar zemlje iskorištavati, to je postalo zapušteno. Turizam je zamijenio poljoprivredu i površine danas nisu atraktivne za uzgoj različitih poljoprivrednih kultura. Danas te površine privlače domaće i inozemne investitore koji na mjestima koja su prehranjivala naše pretke danas grade luksuzne hotele i kuće za odmor. Iz tog su razloga suhozidi najsigurniji unutar zaštićenih dijelova prirode. Pa evo, ova radna akcija, odnosno akcija javne ustanove Kamenjak, u biti je nastavak suradnje sa udrugom Četiri grada Dragodid, koja je započela još 2016. godine, kada su ljudi iz udruge izradili u biti studiju suhozidne baštine za područje Gornjeg i Donjeg Kamenjaka, znači dva zaštićena područja kojima upravlja u biti javna ustanova Kamenjak. I tom studijom utvrđene su u biti sve lokacije suhozide na tim područjima i je dobivena jako vrijedna velika količina podataka o tome uopće gdje se suhozidi na tim područjima nalaze. Ove godine, odnosno već neko vrijeme planiramo u biti napraviti ovakvu akciju gdje će se u biti obnoviti na jednoj od lokacija suhozid. Znači ova lokacija koju vidite je suhozid u duljini od oko 200 metara gdje u biti bilo potrebno sve počistiti i izgraditi potpuno novi suhozid, budući da je bio u dosta derutnom stanju. Evo, zajedničkim rukama želimo stvoriti i obnoviti suhozid koji je jedan dobar temelj za dalje. Odnosno, ako se stvori dobar temelj općenito, da li je to suhozid ili druge aktivnosti koje su vezane za ustanovu i ako one budu učestale kroz godine, jednostavno to nam je bit zbog čega smo ovdje. Znači, zaštita prirode na prvom mjestu, znači otvaranje staništa koja nije dovoljno samo ih otvoriti, odnosno sačuvati tako kako jesu, nego mi trebamo prirodne kosilice, a to su nam ovce.
i moramo vratiti ovce na kamenjak, tako da ćemo, evo, prijavili smo i na jedan europski projekt Interregov, znači pilot projekt gdje ćemo povratiti ovce na kamenjak, a samim time pozvat ćemo i znači lokalne OPG-ove svakako da nam se jave i da se uključe, jer evo, moramo imati, kako bismo sačuvali staništa, moramo imati ovce, minimalno 50 ovaca sad za početak, jer evo, bez njih uzalud nam je taj trud, jer vegetacija raste i buja, a nama je u prioritetu da je sačuvamo radi bioraznolikosti. U same radionice uključilo se lokalno stanovništvo, vrtići i škole, te grupa penzionera. Na neki način ovo je i poticaj za međusobnu suradnju i druženje. Na kamenjaku ovaj će obnovljeni suhozid zasigurno ostati kao podsjetnik budućim naraštajima na tradiciju i baštinu ovog kraja. Nastojimo zapravo kroz promociju i rad na terenu približiti ljudima suhozidnu gradnju i generalno tradicijski element gradnje u suho, kroz edukaciju, kroz rad, kroz eto, naprosto oživiti nekako tu tradiciju i zapravo pružiti ljudima preko tih naših radionica da mogu zapravo i sami na nekom svom privatnom zemljištu ili di god podići ili obnoviti neki svoj zid, zato što ih stvarno ima mnogo i evo, nailazimo na puno interesa sa strane lokalaca, čak i stranaca koji su voljni učiti i evo, bar nekakvo osnovno znanje steći u području gradnje suhozida da se proba što više očuvati, čuvati sve te silne strukture koje su kojim je Hrvatska bogata i nekako tu gradnju vratiti u život. Osnovne razlike među suhozidima čini kamen od kojeg se on gradi. Upravo je to jedno od bogatstava koje ove građevine čini posebnima. Što se tiče veličina, širina i visina, to ovisi o svrsi, čemu to zapravo služi. Je li to samo nekakva mala međa da razgraniči susjeda od susjeda, je li to viši zid da razgraniči stoku, je li to opet 2 metra visok zid sa gore izbočenim oštrim kamenjem da spriječi kozu da pređe preko ili nešto tako. Hoće li to biti pašnjački zid koji će tipa presjeći neki kornatski otok ili pak Popole koji će ići 20 km, kojega ćete onda naravno nećete raditi ovako, nego će se raditi takozvana unjulica, znači jedan red kamena koji je onako bitno da spriječi ovcu da skrene, a ovčar će svaki put kad se to negdje uruši, jer je to onako dosta na brzinu rađen, zid će ga lako popraviti. Tako da je vezano je uz kontekst, uz priliku, uz materijal, uz potrebe, uz raspoloživo vrijeme, tako da se svo to mnoštvo oblika na neki način se prirodno pojavljuje. Dakle, ovdje imamo duplicu, to je zid sa 2 lica koji se gradi po principu da, ajmo reći, veće kamenje, stabilnije kamenje ide na dno i onda se prema vrhu dižu redovi. Ovo nam je otprilike nekakvih 70 do 80 cm širine i nekakvih 50-60 cm visine. Nećemo ići više jer ovo zapravo služi samo kao granica parcele. Ono što je bitno je da zapravo svaki kamen koji se stavlja ima svoje težište prema unutrašnjosti zida, da se ne bi desilo klizanje kamena koje je najčešći uzrok provala i oštećenja u suhozidnim strukturama. Također što je bitno, bitno je da svaki kamen koji se slaže ima koliko toliko gore ravnu površinu da se na njega može nastaviti slagati i ispuna zida se radi od sitnog kamena koji onda popunjava sve te rupe i zapravo učvršćuje kompletnu strukturu.
Eto, to su nekakva osnovna pravila kod ovog vrsta zida. I to je to, treba samo volje i energije malo. Udruga Dragodid najveći je promotor suhozidne baštine u Hrvatskoj. Sve je krenulo od jedne skupine entuzijasta koji danas organiziraju radionice duž cijele obale. U principu udruga je iz cijele Hrvatske, recimo tako. Nekakva glavnina nam je u Zagrebu zato što smo, većina se uključila kao studenti. A onda smo bili tamo u Zagrebu i onda tako da je tipa recimo pola članstva u Zagrebu. Ima nas od Konavli, preko Splita, Sinja, Miljevaca, Zadra, Crikvenice, Cresa. Tako da je onako po cijeloj obali smo rasuti i jedno dobrim dijelom u Zagrebu. Tako da je. Cilj udruge je najvećim dijelom promocija, recimo nekakva ideja toga da se može graditi. I nekakva ideja, znači da idemo okolo, vodimo radionice, pokazujemo ljudima kako se to radi i pokušavamo na to povezati nekakve projekte istraživanja malo po malo kako imamo par ljudi. Jedan od naših je doktorira na temi koja je vezana u suhozide, mapiranje suhozida, tako da je to tako nekako. A ime udruge Dragodid nosi po mjestu Dragodid koje se nalazi iznad Komiže na otoku Visu i tamo je u biti državna bila prva radionica u sklopu jedne šire manifestacije koja je uključivala studente arhitekture iz cijelog svijeta. I mislim, sa vremenom smo biti prešli tu nekakvu, kako da kažem, kategoriju, tako da danas mimo arhitekata imamo i brojne etnologije, arheologe, povjesničare umjetnosti, ljude svih nekakvih zanimanja kojima ovo na neki način progovara ili na neki način bitno ili vezano u struku ili to čime se žele baviti. Narodna vještina s vremenom je postala luksuz koji si danas ne može svatko priuštiti. Stoga je znanje koje članovi Dragodida dijele na ovakvim radionicama vrijedno iskoristiti. U Loboriku su stigla priznanja s prestižnog međunarodnog ocjenjivanja koje se još od 1957. održava u Wisconsinu. Velik je to uspjeh za malu obiteljsku siranu. Vrhunski rezultati s prestižnog međunarodnog ocjenjivanja koje se održava u američkom gradu Wisconsin razveselili su obitelj Grubešić, čiji su se sirevi ove godine našli rame uz rame s najboljim svjetskim sirevima. Na popisu najboljih ove su godine jedini proizvođači iz Hrvatske. Wisconsin je jako priznato natjecanje, jedno od najpriznatijih u svijetu, zato što je to, kažu da je to cheese state, država sira. Na natjecanju je bilo više od 3000 različitih vrsta sira i zato nas veseli naš uspjeh što je Pegula osvojila visoko drugo mjesto u svojoj kategoriji. Pegula je sir od 3 različite vrste mlijeka, kozjeg, ovčjeg i kravljeg, koji je nastao potpuno slučajno. Dogodilo se to da sam ja jednom prilikom zamijenio ovčje i kozje, ubacio u isti kotao mlijeko i kad je već ta greška nastala, onda smo gledali kako da ublažimo štetu. Dodali smo još malo kravljeg i iz toga je nastala Pegula. Sir koji je nakon prve godine osvojio za redom 3 zlata u Istri, Zagrebu, a kao kruna u Austriji na Kezijadi. Hrvatski šampion sir Rici na ovom se natjecanju također našao u društvu najboljih. 6. mjesto u otvorenoj kategoriji tvrdih sireva veliki je uspjeh za sir koji se na tržištu nalazi nešto više od godine dana. Stigli smo taman na pripremu za proizvodnju ovog nagrađivanog sira koji je ime dobio po prapradidu od kojeg je receptura preuzeta. Trenutno režemo sirno zrno, nakon toga kreće dogrijavanje sirnog zrna te sušenje. Kad sušenje završi, krene ukalupljenje sirnog zrna u kalupe, te se izdvaja sirutka, a nakon toga sirutka odlazi nazad u kotao kako bi se grijala i od nje se napravila skuta. Ovaj sir koji trenutno radimo,
zrije 12 mjeseci. U tom procesu trebate paziti na temperature skladištenja mlijeka, temperature dogrijavanja mlijeka, temperature skladištenja sira dok je u salamuri, temperature skladištenja sira dok je u zrioni, a kroz cijeli taj proces od 12 mjeseci treba paziti i na vlagu, koja je možda i najbitniji faktor u zrenju sira. Nakon što sir dođe u komoru za zrenje, svakodnevno se okreće do jedne određene granice zrenja, gdje više nije potrebno svakodnevno, nego svaki drugi dan. Onda kreće svaki treći, svaki četvrti. Recimo da svaki jednom na tjedan dolazi nakon 8 do 9 mjeseci i taj sir je minimalno tu 12 mjeseci. Imamo i sireve koji, kao na primjer karig, koji zrije 2 do 2,5 godine. Kontrola ispravnosti sira je vrlo bitna. Ako gledamo da taj sir zrije 12 mjeseci, periodički bi ga trebalo pregledavati svakih par mjeseci, jer je moguće da dođe do nekih nepoželjnih defekata. Pregledava se sa tuckanjem po kori sira. Ako se čuje tupi zvuk, to znači da je dobar, znači da je sir pun i da dobro zrije, a ako imamo neki prazan zvuk, znači da sir nije u redu. Iza ovih je proizvođača mukotrpan put do uspjeha. Od početka tog puta do danas puno se stvari promijenilo. Kad smo mi krenuli prije 30 godina, naravno da je to sasvim nešto drukčije bilo. Nije su bile promocije, nije bilo reklama kao sada. Reklamira si se u biti sam svojom prodajom. Ja sam recimo 97. krenula na tržnicu u zgradu tržnice, a 91. sam bila na stolovima vani na tržnici. Nakon rekonstrukcije tržnice ušla sam unutra. Onda je to bilo proizvod sam sebe, u stvari ja kao proizvođač sam sam sebe direktno reklamirala kupcima. Kupci su to prepoznali i oni su znali da na Markatu u Puli je Vesna iz Loborike sa sirom i oni su iz tog razloga dolazili. Sad je neko sasvim drugo vrijeme, Vesna Loborika, Vesna sir Loborika i dalje postoji. Ali više nije reklama direktna prodaja onako, nego sad su te nove tehnologije, Facebooki, Instagrami, na koje mi tada nismo bili naviknuti. I naravno i ta takmičenja, natjecanja, ocjenjivanja, i to nas je jako puno, u stvari ja bih rekla, direktno reklamiralo. Svake godine pokušavamo biti što bolji, ulažemo u proizvodnju i nove tehnologije. Vođen tim iskustvom, nakon srednje škole upisao sam agronomski fakultet, baš zbog toga kako bi bio tehnolog, kako bi završio kao tehnolog za proizvodnju i preradu mlijeka. Taj fakultet mi je uvelike pomogao kako bi se naši proizvodi standardizirali i svake godine bili sve bolji. Ključ uspjeha danas nakon 30 godina rada ne kriju. Znači, uspješni smo zato jer je u proizvodnju uključena cijela naša obitelj. U početku smo bili samo muž i ja, a jer su nam djeca bila mala. Imamo troje djece, kćer Fumu, Anu i najmlađeg sina Tonu. Fuma i Tone rade s nama, Ana je krenula odvjetničkim vodama. Sada s nama radi i Zet, to znači nas pet iz obitelji je u proizvodnji. Doduše i Ana je ta koja nam pomaže po pitanju papirologije. Zato sam ja vrlo sretna i ponosna na moju dicu, jer su vidjeli da trud i rad koji smo tata i ja uložili, da se je naprosto isplatio i oni su ti koji će nastaviti i dalje s tom proizvodnjom. Upravo su te male stvari najveći uspjeh velikih ljudi. Obitelj na okupu zajedno u izgradnji obiteljske tradicije iznad je svih nagrada i priznanja.
Krumpir je prehrambeni proizvod od izuzetne važnosti za prehranu stanovništva. Na našim je stolovima po zastupljenosti odmah iza brašna i proizvoda od brašna. Robni proizvođači i hobisti i ovog ga proljeća sade. Naš domaći krumpir, s kojim smo se još krajem prošlog stoljeća dičili, potisnulo je visokorodno nizozemsko sjeme. No nađe se i domaći krumpir i dobro je da je tako, jer naš ne zaostaje za njihovim. Pa usporedba krumpira i dobavljača iz Europe i dobavljača iz Hrvatske pa nema velike razlike. Ja osobno preferiram domaću proizvodnju, stoga kupujem Agro Žumberak, to je naš dobavljač, domaći proizvođač. Sjeme je jako dobro. Kad smo prihvatili dobavljače iz Hrvatske, hrvatski zakon, Ministarstvo poljoprivrede je prihvatilo najteži mogući zakon stranih dobavljača. Mi smo se na to prilagodili i uveli smo te bolje kontrole, te stoga naš krumpir vrlo dobro uspijeva te je prilagođen našem tržištu. Čini se kako ove godine u agrotehničkom roku nije bilo baš idealno vrijeme za sadnju. Neki su poranili, neki pak kasne. Što je on je danas i samo će nas se malo zeznulo to vrijeme. Hladno je i smo odlučili da ćemo malo počekati i sad više vidimo da nije čao čekati, nego treba pojiti saditi. Sve je pronto za sadnju. Zagnjuje se njivu spreza i sada ću delati kanale i saditi krumpir unutra. Zagrnuti ćemo na ruke sa grabljama. Drago je, znači nije brazdu i ja sada hitam krumpir u brazdu svaku stopu i na svaki krumpir stanem da ga malo hitim u zemlju i pokle ga zagrnemo s grabljami. Sortiment sjemenskog krumpira je različit, a imena sva umjetnička, od Mona Lize do Vivaldija. Od sorata imamo Adoru, Lisetu, Rivieru, te od crvenih sorti Red Scarlet i Desiree. Pakiranje su po 5 i 10 kg. Te to su sorte koje su prilagođene ovom podneblju, Marčane i bliže okolice. To su sjeme domaćeg proizvođača. Uglavnom sve sorte su uspjevene u ovoj crvenoj zemlji, daju dobre prinose, odlične kvalitete. Vegetacijski to su jako brze sorte. Crveni krumpir postoji također kao i bijeli rani i kasni, sve sorte, znači i bijele i crvene sorte krumpira su dobro prilagođene na ovaj tip tla, ovu crvenicu. Sve vrlo rodno uspijevaju, daju dobre prinose i vrhunsku kvalitetu. Od crvenog krumpira, znači Red Scarlet i Desiree, Red Scarlet malo ranija sorta, a Desiree nešto nekoliko dana kasnije. Svakog proljeća poneki poljoprivrednik se požari na klijavo sjemena. Slabo niče to kupovno, kažu, pa i krumpirje znaju biti škrti na klicama. Kontrola krumpira prije dolaska na tržište je vrlo dobra. Stoga krumpir dođe zdrav i nema problema da on ne bi niknuo ili podlegao. Ali svakako treba tretirati krumpir, treba biti redovan, obrađivati tu zemlju i naravno prije sadnje obaviti gnojidbu te ostale zahtjeve. Ali isto tako ovisimo i o gore nebu, da li će dati kiša, da li neće. Te nema ovisno je o godini i o godini na kraju krajeva. Nekad ćete dobiti više krumpira, nekad manje, ali sve sorte su dobre i rodne. Ja sam relativno zadovoljan. Već toliko litru zimljen od istega proizvođača, tako da sam zadovoljan ja s ovim. Sijen bili Mona Lizu i crveni Karl Ernes. U Viki kupuju veće krumpire, veće kalibraže. Oni ga rižu.
I to je za mene nepotrebno. Mislim, dobro to dojde. Rižu ga na više kusi i čekaju 2-3 dana za posaditi ga, da napravi koru. Kad napravi koru, ogradu ga saditi. A ja ga donesem malega kalibriranega, ja nemam ča rizati, ni niš, nego ga odmah sadim. Krumpir na Crvenici, pazinski krumpiraški tereni, krumpir u vrtlići, mazus kuću, zatim domaće i takozvano domaće sjeme, jer i toga ima, na kraju priče svaki će svoj krumpir pohvaliti. Znači, krumpir na crvenoj zemlji je dobar i ja ga proizvodim. Kupci su mi zadovoljni sa proizvodom. Znači, posadim ga 25 kg kalibriranega i tu negdje oko 700, 600, 700 do 800 kg dobijem tog krumpira. Ma isplativ je, jer ja ga isplativ je, da, malo. Ki se više drži na više, još i više mu se isplati. Ja delam za sebe, za moju familiju i malo prodan i prodam ga. To cvijeće krumpira za konzumiranje ovisi o asortimentu, klimatskim i pedološkim uvjetima i terminu sadnje, a odlučujuću ulogu ima količina oborina. Stigli smo do kraja poljoprivredne emisije Boje zemlje. Pratiti nas možete na našim društvenim mrežama i službenoj stranici www.bojezemlje.hr. Svi video prilozi i sve emisije dostupne su i na našem YouTube kanalu. Vidimo se za tjedan dana u istom terminu. Lijep pozdrav!